Kad se politika umješa u posao, struci, to nikad nije i neće završiti dobro. Javnost je danas na Stradunu, baš kao i u još 12 gradova u Hrvatskoj, pokazala da ne želi da se takva povijest ponavlja. Nova obrazovna reforma, koja je dugo izrađivana od strane struke, mora se provesti jer je hrvatski obrazovni sustav toliko zastario da nema veze s hrvatskom stvarnošću, ne služi u svakodnevnom životu, a podaci koje nam djeca u školama bubaju na pamet, teško da će im ikad koristiti. Dubrovčani, kojima se često spočitava da su apatični i nezainteresirani, pokazali su najprije pokretanjem ove inicijative, a onda i okupljanjem i prosvjedom da se po ničemu ne razlikuju od ostatka Hrvatske kad je budućnost djece i društva u pitanju. Vrijeđa me karakteriziranje ovog skupa kao političkog, jer se smatra da roditelji nisu dovoljno zainteresirani za budućnost svoje djece da bi sudjelovali u bilo kakvim prosvjedima ili skupovima kao građani. Oni danas izgleda mogu i smiju biti isključivo političke prirode, a ne organizirani prvenstveno za dobrobit naše djece te iznad politikanstva. U fazi stručne rasprave koju ne treba dodatno komplicirati uplitanjem politike. Kogod je pogledao zaključke stručnih učiteljskih skupova koji su dostupni javnosti na internetu, vidi se da su puni prije svega konstruktivne kritike, prijedloga i pohvala učiteljskih stručnih vijeća i profesora. Podržavamo nastavak reforme i javne rasprave te se veselimo njegovoj primjeni. I na kraju htjela bih čestitati i zahvaliti na trudu svim učiteljima i profesorima iz Dubrovnika koji su dali svoj doprinos u ovih 16 mjeseci izrade kurikularnog dokumenta, a sada će govoriti jedna od njih. Hvala. Mnogi su prosvjednici učitelji, mnogi roditelji, većina i jedno i drugo. I svi zajedno sa školarcima znaju da je davno prošlo 5 do podne. Cilj je maknuti politiku od struke. Evo, to je naš osnovni cilj. Znači, pokrenuli smo nešto veliko, otvoreno, transparentno. Prvi put da se jedna reforma u obrazovanju na ovaj način provodi, gdje se uključila struka i samo struka, međutim upetljala se politika u smislu uvođenja novih ljudi i iskrivljavanja nekih činjenica, kao što su to da mi ne želimo recenzente, mi recenzente želimo, ali kada dođe vrijeme za njih, sad prvo struka mora napraviti svoj posao. Mi ga samo želimo završiti do kraja. Podržavamo ovaj prosvjed iz razloga što smatram da je da naše školstvo nije onako kako bi trebalo biti. Mislim da se treba dosta stvari promijeniti jer se razvijaju ljudi koji nemaju znanja koja smatram da bi ljudi trebali imati do neke godine. Znači da kad upisuju faks, ljudi koji ne znaju kako funkcionira, ne znam, politika, ne znam što radi, ne znam što se događa uopće, a kamoli onda kako da uopće to mijenjaju i kako da onda oni nastavljaju i budu što bolji kasnije ljudi. Tako da to je glavni razlog, ajmo reći. Kurikularna reforma nužnost je da bismo preživjeli u svakom smislu, složili su se prosvjednici. Iako politika ne bude dozvolila uvođenje ove reforme, Hrvatskoj može biti samo gore. Čak gore i od činjenice da je u posljednjih godinu dana otišla abnormalno velika brojka mladih obrazovanih ljudi, negdje drugdje, u potragu za boljim životom. Zahtijevamo odgovorno ponašanje političara prema obrazovanju, koje je naš zajednički interes i temelj za bolju budućnost. Hrvatska mora i može bolje, moto je prosvjedne akcije na koje se nikako neće zaustaviti ovaj val nezadovoljstva koji se već dugo širi Hrvatskom, a za kojega građani nisu nikako krivi. Zato stanje najbolje opisuje parola, kurikularna reforma, za narod bistriji od mora. Dede, ja bi volio biti kao i ti. Evo mišu moj mali.